Cvijet je božanski dar, blagoslov boginja i muza pjesnicima. Sloboda, sunce, ljubav, ljepota, snovi, prolaznost. Silnice su njegovih tajnih zavođenja. Pupoljci propupali, razvili se, procvali. Cvjetne, nježne krunice spram sunca izvili. Ozračjem milosti snove probudili, raspršili ih, u pjesmu pretočili. Cvijeće, savršenstvo bitka, nedostižni ideal uljudbe, u duše blagost širi. Odu cvijeću pjesnici pjevaju, zagrljeni nezasitnim majestetičnim muzama. Veličanstveno žiće, puno ljubavi nadahnuje. Život je cvijet, oreol vječnog univerzuma, mistike ljubavi i snova. Jedan cvijet, dva, tri, raskošni vijenac. Lepršavost života svijetu daruju. Sreća je to, iskonska.